15. državna izložba, BiH, izložba traje od 6.12. do 10.12. nedelja, znači nedelji se završava izložba. Ovo je 15. prijedržavna izložba Pica BiH. Ova 4 dana izložba oko 50 izlagača. Imamo izlagači koji dolaze iz cijele BiH. Znači ovo, pošto je državna izložba BiH, ne mogu drugi izlagači izlagati, znači drugi susjednih zemalja, već samo Pice koje je sprstavane BiH prstenom. Pa ovdje ima nekih stotinjak prsta ptica sa papagajima i egzotama. Pa mi smo imali, znači, izložba se zatvara se u nedelju oko 2 sata. 1 sat će krenuti proglašenje pobjednika. Na izložbi sudije iz dve zemlje, znači iz Hrvatske i Slovenije. I oni su određivali plasman po kategorijama, pošto ptici imaju svoje kategorije i u svakoj kategoriji imaju po prva tri mjesta, prve tri ptice bit će nagrađene. I onda od tih ptica će se birati najuspješnija ptica izložbe, najuspješniji odbivač, najuspješnije udruženje BiH. Pa što se tiče posjetilaca, za sada nije baš veliki odaziv, međutim, drago nam je da smo imali posjete vrtića i škola. Danas su dvije škole bile i dva vrtića su bila sa djecom, što nas jako raduje organizatora izložbe. Kako je ovo što mi je stavljeno?